Danas ćemo da testiramo jedan mit u Minecraftu. Znači, navodno, ukoliko postavimo lubenicu u pravom trenutku, kada padamo dole, preživjet ćemo. Mislim da ovo nije tačno, ali hajde da probamo. I obaveza ljudi, gerickajte njam cubes. Znači, kao što vidite, ja ovdje ekstra čoko. Jako su dobri, najviše mi se sviđa ovaj ukus Tako da idemo da vidimo da li je ovo tačno, da li ćemo da preživimo Čak ne može da se posti luberica pri ovoj brzini i ovo je netačno, znači ovo ne radi